More. More je najveća voda stajačica. Ono je slano, veliko i duboko. Naše more zove se Jadransko more. Plave je, a uz obalu i u plićaku zelenkaste boje. Prozirno je i čisto. Jadranskim morem naša je domovina povezana sa svim zemljama svijeta koje imaju more. More ima poluotoke i otoke. Poluotok je dio kopna koji je sa 3 strane okružen morem. Dio kopna sa svih strana okruženog morem nazivamo otok. Naš otok Šolta morem je odvojen od grada Splita te otoka Drvenika i otoka Brača. Obala dijeli kopno od mora. Uz obalu možemo vidjeti kako se tijekom dana i noći razina mora spušta i penje. Pojavu izdizanja mora nazivamo plima, a spuštanje mora je oseka. Vjetrovi stvaraju valove koji gibaju more. Česti vjetrovi uz Jadransko more su bura, jugo i maestral. Jadransko more bogato je raznovrsnim biljnim i životinjskim svijetom. Kako bismo očuvali ljepotu našeg mora, ne smijemo ga zagađivati.